Gavrilo Princip. Ovdje, Koliko godina? 19. Odakle ste rodom? Iz Krahova, selo Obljaj. Koje ste vjere? Srpsko pravoslavno. Smatrate li se krivim? Zločinac nisam jer sam uklonio onoga koji je činio zlo. Motiv mi je bio i osveta za sve muke. Krenula je sudbina jednog imena. Iz Obljaja, sela Kamena i Trnja, ponikao dječak bez krila i štita. Krahovoga učilo gladi boli, a Bosna snovima da slobodu voli. Knjiga u ruci, tišina u glasu, u mladim grudima zavjet bez straha. Uz mladu Bosnu sam se zakleo da rob ne bude ni on, ni narod cijeli. Kad dođe čas, nema povratka. Kad dođe čas, nema povratka. Vidovdan svanu, Sarajevo ćuti, istorija dah zadrža u grudi, ne iz mržnje, ne zbog slave i sjaja, već zbog naroda bez prava i kraja. Jedan tren i carstvo zadrhta, mali čovjek silu poljulja, nije znao put kroz mrak do kraja, al znao je rob se više ne predaje. Za istinu se uvijek plaća cijena, za istinu se uvijek plaća cijena. U kazamatu bez dana i sunca, gvožđe na tijelu, al duh se ne lomi. Vrijeme se vuče, isto se ponavlja, sutra liči na juče, tako noć govori. Uz stihove lije bol i tišinu, riječ mu ostade jača od rana. Kad tijelo posustane, pjesma ostaje da svjedoči čovjeka i njegova dana. Gavrilo Princip, ime od kamena, ni noć ni tamnica nisu ga slomile. Živio kratko, ostao vječan u pamćenju naroda, u pjesmi i tišini. Gavrilo Princip, dijete Bosne, platio cijenu što sloboda traži. Kad život stane, riječ nastavlja da sloboda nikad bez žrtve ne dolazi. U tišini je otišao, ime je ostalo.